Uopće nije tajna da, mislim ja sad ne znam šta je tajna više ili ne u ovom gradu, ali nije tajna da sam ja i kad sam vidio u kojem pravcu to ide, jer želim konstruktivno stvari rješavati, da sam apelirao i na SDP i na HDZ, gospodo, ako vas ucijenjuju ti svi ljudi iz tih svih političkih opcija, i Budimo grad, i gospodin Petrić, i um, uh, gospodin Čehok, i gospodin Čačić koji se ne bre vidjeti sa jednim, ne Znate, bre... oni se međusobno ne mogu vidjeti, vode ratove. Rekao sam, dajte, idemo sjest zajedno, vi sjednite, dajte ideologiju, stavite sa strane, apeliram na ves, sve vas, ja ću vam dati informacije koje ja imam, da dakle, se treba sjesti još sa savjetnicima, pravnicima i mogu vam reći da neki ljudi iz i HDZ-a i iz SDP-a da su bili konstruktivni i ne tak daleko da se taj izolirani, problem, projekt riješi. Međutim, tada se naravno uključuju zbog interesa gospodin Čevo koji je stiskao valjda župana Stričeka na županiji i uvjetoval da se to ne sme, gospodin Čačić kojem isto tako to ne paše, a sad ću vam reći zašto im to ne paše. Jer da dođe do toga, onda su oni nebitni. A ako su oni nebitni, onda njih se ni ne treba. A njima ne paše da se njih ne treba. E sad šta je bitnije? Da se njih treba i da oni žive od toga, jer je njima skoro toliko smisao života,